kažem ja i govorio sam pazite ljudi na svoju djecu. Evo jedan veliki jedan od najvećih zapravo europskih košarkaša Zoran Slavnić ima strahovitu tragediju. Dakle njegov sin Zvezdan je jelte zvijezda najgoreg žutila najgoreg smeća u Srbiji zašto zato što je devijantan njegov tata briljantan košarkaš, da zadužio je hrvatski sport, vi znate da je on kao trener sa 16 godina postavio Dražena Petrovića da bude glavni igrač Šibenke. Progonili su ga da što će taj balavac dao, da ono, svi su bili uvrijeđeni, a pokazalo se koliko je vizionar sportski bio Zoran Slavnić. Igrao je on u šibenki i košarku prije nego što je bio trener, igrao je po inozemstvu. Tko će znati, bit će da ti njegovi sportski uspjesi nisu bili al pari onome što je trebao raditi doma, dakle bit stabilan otac i njegov sin se zaista pretvorio u stravu i užas. Još kao klinac je završio na 9,5 godina robije jer je pred nekom diskotekom izvukao pištolj i sredio nekakvog jadnika, e, njegov tata, jeli, razumijem tatu, jeli, pokušao izvući sina pa da se to dogodilo slučajno, ne događa se to slučajno, slučajno se no, no, ne nose po iš, pištolji, po džepovima i tako dalje odradio je te robije, ali poslije toga je stalno u nekakvim skandalima, nekim aferama sa oštrim brašnom, stigao se oženiti za nekakvu koja ga je optužila da ju je zlostavljao, pa je pojavila se sad zadnja vijest da su majka Zvezdana Slavnića i kćer iz tog braka koji ima s tom ženskom koja ga je optužila za nasilje, da su one iznjele nekakve podatke javne o njemu, pa da su to toliko strašni podaci da bi Zvezdan mogao ponovno završiti u policiji, mogao biti suđen i osuđen i opet malo robijati i tako to. Nažalost, je li sve što se pretvorilo e, u šta se pretvorila Srbija, to je prosto nevjerojatno to su nekakvi reality šovi gdje oni masno plaćaju ljudima koji su devijantni i devijant po devijant dolazi u te, jel te, kuće te Bigbrade raje, kako god se to zvalo, pa normalno onda da jedan devijantni zvezdan Slavnić isto tako je pozvan da bi dizao džadu, a raja, ne znam šta je toj raji i što raja nalazi u tim likovima, ali to sve skupa mahnito gledaju. Zanimljivo je i to da unatoč silim intelektualcima umjetnicima svih vrsta i boja. Evo, korona ih je poharala čitav niz umjetnika tamo u Srbiji. A zvijezde postaju rijeliti zvijezde, dakle nasilnici, likovi koji su hodali po zatvorima. Dakle, najgori od najgorih postaju najbolji. I to je to što se polako prenosi te, i u Hrvatsku. Hrvatska je zemlja primitivizma, nasilja, neobrazovanosti cajkača e, ne smiješ uopće reći ja sam to tisuću puta istaknuo da intelektualac sam da pročitao sam tisuće knjiga da studirao sam književnost i filozofiju pa sam čitao te knjige da zanima me povijest da kužim se u rock and roll. šta mogu dame i gospodo a vama ću se duboko ispričati što je to tako što mi ne smrdeno žetne jer ja perem mnoge što ne idem na koncert Karleuše i C.C. Veličković, što jel te, se ne mogu pohvaliti tim da sam u životu pročitao samo pola slikovnice. Evo, duboko vam se ispričavam. Žao mi je što je tako da Zvezdan Slavnić i njegov tata Zoran važe tisuću puta više od mene. Prema tome, pokriću se ušima jeli. I još jednom, iako treba i tisućiti put ispričati, žao mi je, oprostite što sam intelektualac.